Na cesti se mogu dogoditi čudne stvari. Ovaj policajac je iznenada vrisnuo i zaustavio promet na prometnoj autocesti. Razlog je šokirao cijeli svijet. Policajac Joseph Paglia bio je na putu za policijsku postaju kada je doživio veliki šok. Ovo je osoba koja je obučena za rješavanje svih vrsta hitnih slučajeva, ali kad je vidjela što se dogodilo pred njim, odjednom je vrisnula. Incident se dogodio dok se vozio međudržavnom cestom. Odjednom, samo malo ispred njega, pas je istrčao na cestu i udario ga je automobil. Automobil je samo nastavio voziti, ostavljajući tijelo psa na cesti, naizgled beživotno. Bez razmišljanja, policajac se skrenuo ispred psa i parkirao svoj automobil. To je blokiralo prometnu traku na autocesti i zaustavilo promet, osiguravajući da drugi automobil također ne pregazi jadno štene. Njegova nadzorna kamera već je bila uključena i uhvatila je incident. Brzo je otišao provjeriti stanje psa, čučnuo je pored ozlijeđene životinje i provjerio ima li vitalnih znakova. Pas se nije micao. Policajac Paglia bojao se najgoreg. Izgledalo je kao da je, unatoč brzoj reakciji, još uvijek zakasnio. Baš kad se spremao odustati i vratiti se u svoje vozilo, primijetio je tračak života. Pas je još uvijek disao. Dahovi su mu bili plitki, a štene je bilo prekriveno krvlju. Nije mogao reći odakle dolazi krv ili koliko je pas teško ozlijeđen. Nije izgledalo dobro za psa. Ostavljanje šteneta na cesti značilo je sigurnu smrt. Stanje psa bilo je strašno i vrijeme je istjecalo. Policajac Paglia morao je brzo djelovati ako je želio spasiti život šteneta. Otršao je natrag do svog automobila i zgrabio deku za hitne slučajeve. Premještanje psa bit će stvarno nezgodno. Posljednja stvar koju je policajac Paglia želio učiniti bilo je još više ozlijediti psa. Samo podizanje psa u gole ruke moglo bi ga ozlijediti. Umjesto toga, policajac ga je zamotao u deku za hitne slučajeve, a zatim ga pažljivo podigao. Odnio je štene natrag do auta i stavio ga unutra. Bio je to najnježniji utovar putnika koji je policijsko vozilo ikada vidjelo. Ne gubeći ni trenutak, uskočio je u svoje vozilo i odjurio. Odmah je kontaktirao odjel za komunikacije putem svog radija, obavijestio ih o nesreći i zatražio njihovu pomoć. Budući da nije imao prethodna znanja o lokalnim veterinarskim službama i nije bio upoznat s područjem, lociranje obližnjeg veterinara pokazalo se izazovnim zadatkom. Srećom, mogli su ga uputiti u bolnicu za životinje Pinellas i otešli su još dalje. Kontaktirali su bolnicu za životinje i obavijestili ih da dolazi. Cijeli tim riješio je ovu situaciju točno onako kako bi to učinio da vozi ljudsku žrtvu u bolnicu. Samo su se nadali da će stići na vrijeme. Kad je stigao u bolnicu za životinje, čekali su ga i odmah su psa odveli u operacijsku salu. Unatoč snažnoj sklonosti da ostane sa psom, policajac je bio vezan svojim odgovornostima i mogućnošću pomaganja drugim ljudima. Nevoljko je morao nastaviti sa svojim dužnostima, ostavljajući psa u sposobnim rukama. Teška srca okrenuo se i vratio se na posao. Prije nego što je otišao, bolnica ga je pitala kako želi nazvati psa, dok su tražili njegovu obitelj. Policajac je pomislio na štene i kako je još uvijek živ, čak i nakon što su ga pregazili. Da nije odmah dobio pomoć, ni on ne bi uspio, a bilo je puno vjerovatnije da bi ga pregazio i drugi auto. Bila je slučajnost da je policajac Paglia bio tu kad ga je pas trebao. Ako uzmete u obzir sve, bio je stvarno sretan mali pas i zato su ga odlučili nazvati Lucky. Samo su se nadali da će sreća koju je do sada imao trajati dovoljno dugo da ozdravi. Policajac Paglia nastavio je služiti i štititi svoj mali komadić Floride, a čim je njegova smjena završila, vratio se ravno u bolnicu za životinje i bio je šokiran onim što je tamo vidio. Pas je sjedio i mahao repom, čim je ogledao svog spasitelja. Policajac Paglia bio je presretan. Mislio je da će pocrnjeli i preplanili pas nestati, ali sada mu je išlo dobro. Imao je nekoliko posjekotina i modrica, ali većinom je opravdao svoje ime. Imao je stvarno sreći. Bilo je prekasno, ali ostao je još jedan izazov. Kamo bi ovaj pas otišao kad bi ozdravio? Morali su pronaći njegovu obitelj ili će štene morati otići u sklonište?
nakon svega što je prošao, hoće li ostatak dana morati provesti u malom ograđenom prostoru. Nije bio previše mršav, pa se činilo vjerovatnim da negdje ima obitelj. Htjeli su ih pronaći i odvesti Lakija kući, ali to nije bilo tako lako. Pas nije imao oznaku ili ogrlicu kad ga je policajac Paglija pronašao. Bolnica za životinje također nije mogla pronaći mikročip na psu. Činilo se da je Lakijeva sreća nestala. Njegova jedina nada bila je da će obitelji stupiti, ali do tada će trebati negdje otići. Policajac ga je posjećivao svaki dan, ali kada je nekoliko dana kasnije stigao bolnici za životinje, doživio je još jedno iznenađenje. Pustili su psa iz bolnice, a lokalno sklonište ga je pokupilo. Laki je otišao u svoj novi dom u skloništu. Službe za životinje preuzeli su skrbništvo nad Lakijem i sada će ga vratiti samo njegovoj obitelji ili nekome tko će ga posvojiti. Bilo je kao da je štićenik državi. Bilo je pomalo tužno, ali htjeli su ono što je najbolje za njega. Poslali su priču nadaleko i naširoko kako bi pokušali doći do obitelji. Tada se dogodilo nevjerovatno. Obitelj se javila kako bi zatražila Lakija. Rekli su da su psa imali neko vrijeme i čak su imali nekoliko slika da to dokažu. Navodno je Laki pobjegao iz njihovog dvorišta kada je netko obavio nekoliko obaveza. Došli su po psa i, unatoč tome što je bio sramežljiv, kad je prvi put ponovo vidio svoje ljude, izgledao je prilično sretan što je otišao s njima. Izgledalo je kao da je to savršen sretan završetak ove priče, ali nešto nije bilo u redu. Iz nekog razloga službenica skloništa za životinje koja ga je pustila smatrala je da je priča zvučala previše savršeno i bila je potpuno u pravu. Događalo se nešto sumnjivo, a ako uskoro ne uspiju razotkriti misterij, šta neće snositi posljedice. Službenik skloništa nekoliko je puta pokušao organizirati kućne posjete, što je bila standardna procedura za ovo sklonište. Kada bi netko odveo psa kući, bilo udomljavanje ili u ovom konkretnom slučaju, kao vlasnik psa, provjerio bi životinju kako bi se uvjerio da se pas dobro prilagođava novom okruženju i dobivali odgovarajući njegu. Ali obitelj je bila vrlo zauzeta i nisu mogli zakazati termin. Međutim, poslali su službeniku račun na društvenim mrežama gdje je mogla vidjeti sve avanture koje su poduzeli s Lakijem. Čak su zadržali ime i nastavili ga zvati njime. Bilo je puno ljudi koji su željeli vidjeti novosti o Lakiju i saznati kako je, pa su njihove stranice na društvenim mrežama postale popularne. Sve su fotografije bile idilične. Previše idilično. Službenik skloništa odlučio je da je vjerovatno paranoična, ali da će svejedno provjeriti. Tako je došla do adrese koju su joj dali i nije izgledala nimalo kao sa slike koju su objavili s Lakijem. Činilo se da na slikama imaju ogromno dvorište, ali ovo je bilo maleno. To samo po sebi ne bi bio značajan problem, osim što je vani primijetila Lakija, suprotno onome što su tvrdili da živi u zatvorenom prostoru. Bio je vezan lancem, nije imao hlada pod kojim bi ležao, a nisu mu ostavljali ni hranu i vodu. Bio je to odvratan prizor, onaj koji službenik skloništa nije htio dopustiti. Zaplijenili su psa i otvorili istragu. Nikada nećete vjerovati što je otkrio. Obitelj je nepošteno uređivala slike koje su objavili na društvenim mrežama, pretvarajući se da posjeduju Lakija, a nikada to nisu učinili. Njihov jedini motiv bio je iskoristiti ga za lajkove i podršku na društvenim mrežama. Bilo je jasno da im nije trebalo dopustiti da imaju kućne ljubimce. Kao rezultat toga, izrečena im je znatna novčana kazna za njihove prijestupe. Laki se ponovo našao bez doma, ali ne zadugo. Unatoč svim poteškoćama koje je pretrpio, postojala je jedna osoba koja će ponovo ući u Lakijev život, njegov anđeo čuvar. Ono što se dogodilo nakon toga je dirljivo. Policajac Paglija, koji je u početku spasio Lakija, razvio je duboku naklonost prema psu nakon njihovog prvog susreta, a sada će ga spasiti još jednom. Kada su se vrata skloništa otvorila, Lakijevo uzbuđenje poraslo je kada je vidio policajca, zbog čega je štene skakalo gore dolje. Vratio se njegov prijatelj, oni koji ga je spasio. I ovaj put, Laki će pronaći svoj zauvijek dom sa svojim junakom, policajcem Paglijom. Hvala vam na gledanju. Do narednog puta, sve najbolje.